Glazbenica ste, obrazovana glazbenica, imali ste milijun koncerata, proslavljena ste naša violončelistica, nastupali ste i u zemlju i inozemstvu. Koliko je umjetnost usamljena? Odnosno, koliko ste usamljeni kroz tu vašu umjetnost? Pa umjetnost je samoća. Da bi bio umjetnik moraš znati biti sam, moraš poznavati samoću, jer iz te samoće nastaje umjetnost. Kako sam ovo rekla, kako se dešavaju pjesme, hitovi. Neko povrijeđeno srce sjedne, napiše nešto. I u biti umjetnik je uvijek sam, usamljen. Inače ne bi bio umjetnik. A sad to ja pričam malo dubinski. A ona svjetovna usamljenost, kad se ti sa jedne pozornice gdje ti skandira jako puno ljudi, zapravo svih tih galama i buke i svjetla, ipak nađeš u jednoj sobi. To je kao da iz diskača dođeš doma pa ti zuji još 3 sata. A ovdje si neko ko vodi. I to iscrpi. I onda od te galame i siline zapravo si sam. Što je i lijepo i darije, a ponekad čovjek na tim turnejama i putovanjima bude nekako tužan. Ali sam uvjerena da bi sad svako u ovoj koroni poželio biti tužan i sam u nekoj hotelskoj sobi, jer nam svima fali ta galama. Ana Rucner, hvala vam lijepa što ste bili gošća u našem studiju. Epidemiološke su mjere i ne mogu vas sada od srca zagrliti, ali vas grlim srcem. Eto, osjećam i hvala lijepa.